prvi dio akcije, ona je protekla onako kako smo i planirali, nije bilo problema, samo mi smo očekivali da će se možda malo lakše odviti upaljač, ali nije, ali dobro, nije to, imali smo klješta i mi smo odvili upaljač, izvadili smo detonator i bomba je sad onesposobljena. Ovo je bio najzahtjevniji i najopasniji dio akcije. Ovo je tako, dogodio upaljač na eksplozivno sredstvo, ono je opasno, mi smo sad odvojili upaljač i detonator od eksplozivnog sredstva i ono je sad sigurno. Znači sad će doći kamion, bomba će se staviti u kamion i odvest će se na poligon na uništavanje. Kač, malo je bio nagnječen jer bager vjerojatno je malo pritisnuo. Ali hvala Bogu upaljač ima zaštitu, tako je konstruiran da se ne može udarna igla sa bagerom ili s nečim udariti i aktivirati. Ne radimo uvijek pare, sve zavisi. Da li možemo posao obaviti samostalno, znači jedan pojedinac ili dvojica. U ovom slučaju smo morali dvojica, jedan uvijek nešto mora pridržati, ne možete sami nešto napraviti. Ide se situacija na jedan, ako se slučajno desi detonacija da samo jedan nastrada, da dvojica. Ali svakako preko dvojice nikad se ne Sad smo morali biti dvojica zato što ja nije mogao, malo je teže išao velim upaljač. Što je bitno? Iskustvo, koji u vašem poslu. Što si iskusniji, to ti je lakše. Nama je to svakodnevnica. Jeste se već susretali s ovakvom vrstom? Jesmo sa upaljačima. Bilo na području Rijeke i na području Lošinja, na području Zagreba, na području Osijeka, u biti na cijeloj Hrvatskoj. To je britanska bomba koja je, Britanci su na kraju rata bombardirali njemačke položaje, italijanske, tako da ima ih. Koliko vam je vremena trebalo? Bilo je rečeno može trajati 2 minute, 10, 15, sve ovisi na što se naiđe. Da, evo, mi smo u prvih 5 minuta smo zapravo skinuli, u prvih 3 minuta upaljač i onda smo vadili detonator sljedećih 2-3 minuta. Znači u prvih 5 minuta se može reći, u 10:05 je bilo gotovo. Je li za pretpostaviti da ima još takvih bomba ovdje na području? Da. Je. Nije da ih ima puno, ali moguće da ih ima još, lako moguće. I kako ste sad nakon svega sad lakše? Pa evo, to je sad prvi korak, prva faza, sljedeća faza je uništavanje bombe, znači nije gotovo dok se bomba ne uništi. Znači mi sad napravili smo prvi korak, slijedi sljedeći korak. Isto se nadamo da će to isto proteći u redu, zato što i to isto nije bezopasno, tamo se isto radi sa eksplozivom, sa detonatorima, evo, kad bude sve gotovo, onda je gotovo. Koji je sad postupak na Marledu? Bager će iskopati jamu, dosta duboku, unutra će se položiti bomba, na bombu će se staviti eksploziv i onda će se sistem za aktiviranje izvući van i onda će se zatrpati bomba sa zemljom, sa dovoljnom količinom zemlje i nakon toga će se detonirati. Okay.